Tehničke vlade ni u redovima, ni između. Vlast ni riječ, opozicija ni ona. Radni odbor radi na skupštinskom tijelu koje će pratiti primjenu izbornog zakonodavstva. Mi ćemo svakako do 7. decembra, do kad smo negdje dogovorili deadline, pripremiti određenu odluku. Najosjetljiviji dio su ovlaštenja. Do sada radni odbor 7 nije dobio nikakav pisani predlog od kolega iz opozicije.